S nama je Stjepan Hauser. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. I gost. naravno, i gost. Gost iznenađenja. Gospodična. Gospodična. A, gospodična, dobro, naravno, da. Drago nam je, gospodična, što ste s nama. Evo, najavili smo... Okay. Nadam se da je, da se udobno smjestila ovdje pokraj tebe. Ponovno u Zagrebu, evo, kao što čujemo, ponovno u Lisinskom. Ovaj puta sam. Napokon. Napokon, riješio si se pratnje. Bilo je i vrijeme. Dobro, postoji određena kemija koja se stvorila između vas dvojice, no to po strani. Postoji posebna energija kad čovjek svira sam. Naravno, to je jedna sasvim druga energija. I sasvim druga dimenzija, Mora se vjerojatno. stvoriti kemija sa mnom, sam sa sobom. Naravno, to nije prvi samostalni koncert. Ma ne, mislim, a u zadnjih 6 godina, od kad postoji tu Čelos, je. Je? Tako da je dosta ovako uzbudljivo. Dobro, Izazovno. treme neće biti, vjerojatno. A vidjet ćemo. No, po čemu će koncert biti drugačiji, posebniji od drugih? Po tome što nema Luke. Dobro, sad da ne ispadne da samo njega tračamo, drago nam je kad Ne može se svirate čovjek ni zajedno. braniti. A bit će drugčiji po mnogo čemu. Kad dođete na koncert u Čelos, uglavnom vidite moju onu divlju rockersku stranu, a ovaj put ćete vidjeti onu jednu spiritualnu, jednu romantičnu stranu. A hvala Bogu imam sve strane. Izvrsno. Što će biti sve na repertoaru, sve oni koji dođu u Na Lisinski, što će moći repertoaru su čuti? klasična glazba uglavnom, ali ona najljepša, znači glazba koju svi znaju. Čak i nisu svjesni da je znaju, ali kad čuju, to je ta melodija. Tako da nije to samo za ljubitelje klasične glazbene, već za širu publiku. Postoji li neki autor koji ti je baš jako posebno drag od klasičnih autora, kojeg baš voliš svirati, bilo da zato što ima nekakvu posebnu... Sam. A nema, zato jer svaki autor napiše jednu, dvije dobre stvari i ostalo je sve Tako da sam izabrao najbolje od svakog autora. Znači sam si program slagao? Ima li gostiju na koncertu? Ima. Biće zbor Zvijezdice. Prekrasne. Ko anđeli će stajati iza. Imamo ovog gitaristu fenomenalnog Petrit Čeku i jedna violinistica slovenska s kojom sam svirao prije tu Čelos u triju za vrijeme studija u Londonu, Lana Trotovšek, tako da sve izvrsni. Ostali ste u dobrim odnosima i u kontaktu cijelo nismo, vrijeme? sad sam joj se javio prije koncerta. Dobro, ali u igri je i austrijska dirigentica Elizabeth Fuchs. Da, i ona će I Filharmonija. I Filharmonija će biti. Kao da taj band mali. Biće nas jako puno na stage-u. Možda čak i previše. Ali dobro. U svakom slučaju svi oni koji dođu zagarantirana im je dobra glazba i prepoznatljive glazbene note koje će se čuti u Lisinskom. O Zagrebačkoj filharmoniji i vašoj suradnji, riječ dvije, jeste li imali priliku s njima zajedno svirati? Jesam. Svirali smo u 3 velike arene sa njima već. U Zagrebačkoj areni prije 6 godina, u Beogradskoj areni, sad ove godine i u Pulskoj areni, ovo ljeto. Tako da. Sve sa zagrebačkom ekipom. Dobro, austrijsku dirigenticu smo spomenuli, jeste s njom imali već prilike raditi? Sa njom ne, prvi put. Aha. Gdje je bio taj link između vas dvoje? Imam austrijsko prezime, Hauser, pa Dobro. vjerojatno je to taj neki link. Ko se onda kome javio, vi njoj ili ona vama? Ona meni. Ona vama. Dobro. Ovo je sad koncert koji će se održati u petak, 6. je li tako? Početak je? Sutra. Sutra zapravo, da. To je sutra. Da. Već sutra. Pa petak meni se čini kao da je... Sutra u 7:30. Aha, 19:30, dobro. I što dalje? Završava, vidjet ćemo kad. Dobro, negdje onako 2-3 ujutro vjerojatno. Tako nešto. Dobro, to oni koji dolaze u Lisinski ne očekuju da kako se koncert najavi u određeno vrijeme počne sa jedno 3 sata zakašnjenja, pretpostavljam da tako neće biti sutra. Da ćete početi točno na vrijeme. Riječ dvije, gdje ste u posljednje vrijeme bili? U posljednje vrijeme? Rijetko vas se može u stvari vidjeti u Hrvatskoj, nema gdje vas nema svaki puta. Gdje je Elton? Zadnje što smo bili je bila Amerika, iz Amerike direktno u Finsku, iz Finske direktno tu i sad ću biti tu neko vrijeme, napokon. Ipak je najljepše biti doma. Kaže čovjek koji je proputao cijeli svijet u posljednjih 6 godina. Mi nismo ni svjesni zapravo. Ja bih volio da svi obiđu svijet puno puta i da se zapravo uvjere šta mi imamo ovdje. Da je doma najljepše. Sad, pitanje u koje doba godine ili nije bitno u koje doba godine se lijepo vratiti doma? Uvijek je lijepo biti doma. Dakle, sad ćemo iskoristiti malo i vašu prijateljicu. Nešto ste nam pripremili, jednu sonatu. Suitu. Suitu. Svirat ću preludij od Baha iz prve suite.
Nešto što ćemo svi prepoznati u stvari. Pa ja se nadam. Ako odsviram kako treba. Kako je Stjepan rekao, nema filma u kojem ova glazba se nije mogla čuti. Možemo je poslušati. Poslušat ćemo i prije toga pozvati sve koji su u Zagrebu i koji mogu doći u Zagreb da razgrabe još ostatak onih ulaznica koje su ostale za petak, dakle za sutra, za koncertnu dvoranu Vatroslava Lisinskog, za prvi koncert off ciklusa, početak u 19:30, a sada, dame i gospodo, Stjepan Hauser. I to sam. Sam. Stjepane, hvala lijepo na dolasku u emisiju. Nećemo reći break lega. Dobru zabavu sutra na koncertu. Svi oni koji dođu, ja sam uvjeren da će uživati. Lijepo si zvučala. To je ta ljubav, eto. Neka knjiga u posljednje vrijeme da je pročitana? Ne. Dobro, idemo. Samo violončelo. Samo violončelo. Mi ćemo